Hej, Waze, šta ima? Probudit ćete majstora. Pst, hajde. Ako kontaktirate Nurua, poželite mu sretan 3500 ciklus od mene. Hoćemo, Waze. Bok svima, stigli smo! Black, Tiki, došli ste! Uz vašu pomoć sigurno ćemo uspjeti kontaktirati Nurua. Dobar dan, plemeniti kvami iz stvaranja i uništenja. Što ste donijeli? Braćo i sestre koji živite unutar zidina čudesne kutije, na ovaj poseban dan donio sam vam ukusan sir. Nažalost, žrtvovao sam ga na putu do ovdje, kako bih nahranio jadno izgladnjelo mače. Iz kuće svoje vlasnice donosim vam ovo. Šek, mislim da znam što je. Pa to je kist. Sjajno! Neka zabava počne! Dobro je što ste došli. Vaši vlasnici su mudro odlučili pustivši vas ovdje. Tvoja vlasnica. Zaboravila si na čaroliju. Ne možemo izgovoriti imena naših vlasnika pred drugima, sjećaš se? Da. Moja vlasnica je najbolja bubamara koju sam služila. Imamo sreće što je čuvar čudesne kutije također pristao na ovo. Pa, jesi li za ples, Tiki? Ipak moramo slaviti u čast našeg prijatelja Nurua.